Poštovani gledatelji, s nama je gospodin Milan Kujundžić iz Hrvatske zore Stranke naroda. Gospodine Kujundžiću, dobra večer. Dobra večer. Zašto ste se kandidirali za europarlamentarne izbore? Europarlamentarni izbori su nešto što je jako važno za hrvatski narod. Dakle, Hrvatska je sastavni dio Europe i u Briselu, odnosno Strasburu, donose se brojne odluke koje će odrediti budućnost hrvatskog naroda, kako financijske, gospodarske, pravne i druge međunarodne, i ove izbore se ne smije dijeliti od predsjedničkih i parlamentarnih izbora gdje će Hrvati donijeti odluku. Da li će ostati u prošlome vremenu zarobljeni grupacijama koje su ih vodile do sada i rezultatima kakve smo imali, ili će doći do preokreta u Europi i u Hrvatskoj. Kako biste hrvatskim građanima objasnili na koji način konkretno Europski parlament utječe na njihove živote? Zapravo, posve je jasno, ako smo sastavni dio Europske unije, znači brojne odluke o izdvajanju, o reguliranju prometa, o određivanju proizvodnih kvota, o migraciji radne snage i stotine drugih odluka će se donositi u Briselu. I kogod misli da u Brisel trebamo slati činovnike kao do sada, a ne zastupnike koji će braniti hrvatske interese, taj krivo misli. Do sad smo slali činovnike, sad treba slati zastupnike koji će braniti interese svoje zemlje, ali i čuvati interese Europske unije. Pratili ste rad dosadašnjih 12 zastupnika, kako ga ocjenjujete? A pojedinačno, neki su katastrofa i sramota, a neki su ljudi vrijedni poštovanja. Hoćete li se u svojoj kampanji, a i ukoliko budete izabrani za zastupnika, baviti više hrvatskim nacionalnim temama ili opće europskim temama koje zanimaju sve europske građane? Ne može se to dijeliti. Znači, mi u Savezu za Hrvatsku smo za Europsku uniju, ali nada sve smo za Hrvatsku. Dakle, ne može se odvajati jedna od druge, jedno i drugo. Dakle, nada sve Hrvatska i hrvatski interesi, ali u sastavu Europske unije gdje ćemo razgovarati i pregovarati po modelu načela, po modelu ravnopravnosti, po modelu pravde jednake za sve. Primjerice, ne mogu neke zemlje u Europskoj uniji imati gospodarski pojas na moru, a Hrvatska ne. To je jedan veliki propust administracije dosadašnje Hrvatske i ljudi koji će doći novi u Brisel morat će o tome progovoriti. Tamo nema velikih i malih, tamo ima onih koji znaju, koji uvažavaju načela i koji čuvaju interese svoje zemlje. Jesu li građani dovoljno informirani o Europskoj uniji i njezinim institucijama, kako to sve funkcionira? Nažalost ne, ali nije krivnja o građanima. Mi smo tek 7-8 mjeseci ili ne više 10 mjeseci članica Europske unije. Mi ćemo naučiti što šta. Samo bilo bi loše ako budemo naučili na lošim primjerima, lošim rezultatima, što sada radi ova vlada, gdje gospodin ministar Grčić, nažalost, nije znao povući doslovce ni jedan euro. Biće katastrofa ako takvi budu vodili Hrvatsku i ne budu znali. Europska unija je velika šansa, ali i opasnost za hrvatsku državu. Ako budu to kompetentni ljudi, znalci, onda će to biti naša velika šansa, iskorak gdje ćemo moći iskoristiti svoje brojne komparativne prednosti. Ako budemo nastupali kao do sada, mi ćemo ostati zarobljenici, europska provincija iz koje će se izvlačiti. Otud je važnost i ovih izbora, ali i onih koji će biti predsjednički i parlament. To je jedna cjelina u kojoj će se dogoditi ili neće dogoditi preokret u hrvatskoj državi. Koliki je po vama problem slaba izlaznost na izbore? Prošle godine samo 21% građana izašlo, dalo svoj legitimitet uopće tim zastupnicima. Kako biste uopće poboljšali izlaznost? Teško će biti. Hrvatski narod je beznadan. Hrvatski narod je u dubokoj krizi, ne samo gospodarskoj, nego socijalnoj, moralnoj, duhovnoj. I jedna kompletna promjena će se morati dogoditi, ali vjerujem da će sada bar donekle poruke doći do hrvatskog čovjeka da je sve u njegovim rukama. Nije u Briselu, nije u Strasburu, Washingtonu, Berlinu, Moskvi. U rukama hrvatskog čovjeka koji će sada demokratskim putem kroz ova tri izborna ciklusa odlučiti što će sa svojom zemljom, što će sa svojom djecom. I morat će pogledati svoje djeci zašto nisu izišli na izbore, jer ne izići na izbore znači pristati na postojeće. Znate li kako se formiraju klubovi zastupnika u Europarlamentu i kojem biste vi pripadali? I to je jedan moment o čemu će trebati se razgovarati. Naivno pristajanje u velike klubove zastupnika i dizanje ruku, a pri tome ne braneći interese, je jedan od propusta kojega su radili hrvatski zastupnici u Europarlamentu. Dakle,
S dolaskom novih ljudi, prvenstveno ćemo se mi Hrvati razgovarati i dogovarati što su hrvatski interesi, a u skladu sa regulama Evropske unije, a onda ćemo po tim klubovima gdje će ko pripadati zastupati interese, a ne kao sada odlazili su kao kimavci i dizali ruke, a pritome ne misleći na svoju Hrvatsku i one koji su ih izabrali i one koji im daju tih 80, ne daje tih 80 tisuća eura Evropska unija, daje hrvatski narod. Dakle, to je opet još jedna od prevara prema hrvatskom narodu. Dakle, novi ljudi koji će doći morat će čuvati hrvatske interese bez stranačkih boja. Znači, međusobno se razgovarati, bez isključivosti, a onda po klubovima braniti to što su dogovorili na razini interesa hrvatske države i hrvatskog naroda. Koje je vaše osobno područje interesa u kojem biste odboru voljeli raditi? U više odbora bih ja volio. Ja sam svestran čovjek sa jako puno energije i u više odbora bih volio raditi. Počev od gospodarstva, međunarodnog prava do etičkih i medicinskih problema. Jedna od funkcija Europskog parlamenta je davanje suglasnosti na proširenje. Koje je vaše mišljenje o proširenju prvenstveno na zemlje u regiji, a zatim i na Tursku? To je ozbiljno pitanje. Ja mislim da zemlje u regiji treba jednoga dana primiti u Europsku uniju, ali pritome treba ispuniti određene uvjete, pritome mislim prvenstveno na Republiku Srbiju. Dakle, Republika Srbija mora ispoštovati svoje obveze, moralne i pravne prema Republici Hrvatskoj, a onda ćemo im mi pomoći jednoga dana ući, a do tada moramo se razgovarati. Oni moraju priznati što su učinili, pokajati se i platiti. Koja je po vama budućnost Europske unije? Je li rješenje u federalizaciji ili u labavijem savezu? Postavili ste upit koji je zapravo vrlo bolan za bilo koga u Europi. I Evropska unija je u dubokoj krizi, odnosno Europa zaostaje za svijetom u smislu zaposlenosti, u smislu proizvodnje, u smislu sudjelovanja u BDP-u na svjetskoj razini. Dakle, sama Evropska unija je u modelu sada gdje mora se pronaći. U svakom slučaju suradnja će trebati postojati, gdje će se odluke više trebati donositi u parlamentu, a ne na komisiji koja sada ponekad nespretno i u interesu pojedinih velikih zemalja prelama. Dakle, Evropsku uniju treba sačuvati, ona je pozitivna, ali ju treba mijenjati, a pritome uvažavati svaku zemlju njene specifičnosti, jer samo jake pojedinačne zemlje Evropskoj uniji činiti će jaku Evropsku uniju. Kako je po vašem mišljenju Evropska unija odgovorila na ovu gospodarsku krizu? Mislim da nije dobro odgovorila. Zapravo prvenstveno je išlo nametanje štednje, a pokazalo se da to nije model, jer u svim zemljama, osim u par, raste nezaposlenost i raste propadanje i siromaštvo građana. Mislim da će morati doći do preustroja i ne čuvanja samo pojedinih zemalja i pojedinih korporacija, nego čuvanja svih naroda koje su članice Evropske unije. Europski parlament također nadzire i rad europskih banaka. Treba li taj nadzor biti stroži ili treba sve prepustiti slobodnom tržištu? Slobodno tržište je nešto što je normalno, ali ne na način kakav je sada liberalan, gdje oni koji imaju potencijale i snagu mogu uništiti sve druge. Dakle, morat će se na određeni način dogovarati demokratskim putem i poštenim putem i na razini EU parlamenta. Za kraj vas molim da se obratite direktno biračima i uputite svoju poruku. Dragi moj hrvatski narode, svi vi koji mislite da je u državi i hrvatskom narodu dobro, nemojte izlaziti na EU izbore ili iziđite i glasujte za grupacije za koje ste glasovali do sada. A svi vi drugi koji vidite kakvo je stanje u našoj zemlji i našem narodu, molim vas iziđite, glasujte za preokret, glasujte za listu broj 9 koja je šansa za ovaj narod i ovu državu. Hvala vam lijepa. Gospodine Kujundžiću, hvala vam. Hvala vam. Bio je ovo gospodin Milan Kujundžić iz Hrvatske zore, Stranke naroda.